Ušli smo Mire Hrkača, jednog od branitelja Širokog Brijega. Gospodine Hrkač, kako nakon ovoliko 28-29 godina gledate na branitelje, gledate na ovu trenutnu aktualnu situaciju? Tužno je gledati ovdje branitelje, ovdje je trebalo doći što više ljudi, ali nažalost sve, svaki dan sve manje i manje ljudi koji umiru. A situacija je ovdje, mislim da je ovo izmišljena od nekih velikih moćnih sila. Mislite na koronu ili? Na koronu. Evo već treću godinu je Dan branitelja grada Širokog Brijega. Niti jednu godinu ovdje nije nazočio predsjednik HDZ-a, gospodin akademik Dragan Čović. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju? Smatram da bi svaki trebao doći ovdje ko se osjeća. Ovo je veliki dan za nas Širokobriježan i za cijelu regiju od Splita do Mostara. Ovdje se zna šta je se desilo tih nekih ratnih godina i se ovdje obranila Hrvatska, a ne samo Široki Brijeg. Sjećate li se Pologa 91. Da, sjećam se. Ja sam tu otišao kao momak i tada sam ono uniform obukao i tada sam dobio koronu, a ne danas, kako neki govore. Već 29-30 godina, ne ja, nego mnogi ljudi. Branitelji. Zovu li vas dole uopće na te sastanke, na te, evo danas je prezentiranje jednog od tenkova koji su zaustavljeni na ulazu u Široki Brijeg. Da li ste pozvani na tu svečanost? Ne, samo sam pozvan telefonski od kolega. A
što se tiče političke, nekome nije obavijestio. Hvala lijepa, gospodine Hrkač. U kakvom su položaju danas Širokogorski? Položaju, sigurno da ima tu dosta stvari koje nisu do kraja uređene, kao i u svim ostalim segmentima društvenog života, tako i branitelja. Sigurno da ih ima nezadovoljnih, da i sustav tu nije idealan. Ja se nadam da će, ali nažalost vrijeme čini svoje, ljudi i umiru i vrijeme prolazi. Bilo bi dobro i pošteno da se da njihova prava konačno završe, jer nema smisla nakon 30 godina da se mi raspravljamo, treba jednostavno da se to, da se takvih prava stvar privede. Ok, Radoslave. Treba se brinuti političari što više obraniti stambena rješenja, radna mjesta za invalide i to. Jesu li se za vas pobrinuli ikako? Za mene se nisu pobrinuli, ja imam civilni rješenje, za mene još nisu ništa. Jeste tražili pomoć kako? Tražio sam pomoć od gradonačelnika Mire Kraljića, tražio od Zdenja Ćosića, tražio od Mladena Bekića, Mađa Mađa i dati 300 maraka godišnje. Gospodin Kraljević i Ćosić? Kraljević da Ćosić. Zaustavljanje ove kolone tenkova koja je u toj funkciji krenula prema Hrvatskoj, Hrvati su potpuno jasno razumjeli. I tom blokadom tenkovske kolone na pologu su pokazali što misle o takvoj politici, da se s njom politici, da se s njome ne slažu. I druge, odnosno treće strane, imali smo tu službenu vlast u Bosni i Hercegovini, na čelu sa predsjednikom predsjedništva Alijevićem Begovićem, koja je kalkulirala, vjerujući, nadajući se da će izbjeći tu situaciju, da će postati meta jugoslavenske vojske i velikosrpske politike, pa je kalkulirala koje takvim verzijama očuvanja Jugoslavije. Naravno, kad su sve te iluzije istopljene, izgorjele, onda su oni shvatili da nema drugoga izlaza nego se boriti za Bosnu i Hercegovinu kao samostalnu zemlju, neovisnu o Beogradu. Ostalo je sve povijest. Pa događalo se svega i svačega. Prvo, narod je, rekao sam, reagirao spontano. Međutim, kad se tolika masa ljudi nađe suprotstavljena jednoj oružanoj sili, onda bez obzira na motive koji su bili apel i zahtjev za mirom, za razgovorima, za zaustavljanje tih akcija koje je slovenska vojska provodila u Hrvatskoj, ipak se tu taj intenzitet emocija mora na neki način artikulirati da ne bi došlo do sukoba. I eto, hvala Bogu, tri dana smo tu stajali, pregovarali, razgovarali, da nije bilo žrtava i mislim da je to najveći uspjeh ove akcije. S jedne strane, a u nekom političkom smislu da su se sve karte otvorile, mislim nakon toga je svima bilo jasno kakve su namjere jugoslovenske armije, na čijoj ona strani. Da, pružili smo otpor policiji, nažalost, to su neki danas zaboravili. Aktualna politika u Bosni i Hercegovini, barem jedan njezin dio na jedan agresivan način pokušava mijenjati historiografiju, iako to nije davno bilo, kao da se ne žele toga prisjetiti. Evo zato mi danas obilježavamo ovaj dan i svake godine obilježavamo, podsjećamo na te činjenice i to je neka vrsta otpora takvoj jednoj
politici koja ignorira te činjenice. Jer ignorirati stvarnost i činjenice ne može dovesti ni do čega. Mi možemo imati kakve god hoćete iluzije o nekoj utopijskoj državi. Ako stvarnost nas demantira, a mi živimo u stvarnosti, to ne vodi ničemu osim novim političkim ili ne znam kakvim sukobima.